Vitezovi, moji oficiri, predajem vam uzdanicu moju, uzdanicu hrabru srpsku vojsku. Predajem je, ali da je čuvate po zenicu svojih očiju. Čuvajte je gde je za čuvanje, ali gde treba živjeti i umreti, povedite smelo i odvažno. Junaka, glavnijeg predaka. Srpski vojnik neće žalit mreti u ljutome boju za slobodu svoju. Oficiri, deco moja draga, u običnom svakome redovu ne gledajte sebi počinjena, nego druga i brata rođena. A vi, braćo, generali moji, uzdanice srpskoga plemena, na vas, braćo vojskovođe dične, sve što srpski misli i osjeća, uprlo je za poglede svoje. Sve se srpsko za vas, bogomoli, i za sreću srpskoga oružja. Živjela moja hrabra vojska! Živjela! Živjela moj mili srpski narod! Živjela! Kraj! Živjela! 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 Živjela!